svetio vojnom pozivu i već 1513. godine u Klisu je obnašao dužnost kaštelana. Titulu kliškog kneza dobio je 1520. te je time ujedinio vojnu i civilnu vlast. Prilikom opsade Klisa, koja je uslijedila početkom 1524. godine od strane 1500 Turaka, pomoć utvrđenom gradu vodio je na 40 brodova iz Senja. Do bitke je došlo 10. travnja u okolici Klisa, a Turci su bili teško poraženi. Klis se tada smatrao ključnom utvrdom za cijelu Dalmaciju i praktično ko drži Klis je smatralo da drži i Dalmaciju. Početkom 1525. Kružić je pak doveo pomoć Vinodolu iz Klisa i opet potisnuo Turke. Iste godine u velikoj borbi za Jajce uspio je ući u opkoljeni grad s hranom i vojnom opremom pod zaštitom ljudi Krste Frankapana, time spriječivši pad važne utvrde. Kralj Ferdinand dao mu je u zalog Lupoglav u Istri i imenovao ga je za kraljevskog poslanika u Dubrovniku 1527. godine. Tijekom 1531. provodio je vrijeme između Lupoglava, Senja i Klisa i usto je podigao kapelu u čast Svetog Nikole kao zahvalu Gospi Trsatskoj za uspjeh vojne na Duvanjskom polju. Tom zgodom dao je sagraditi i prve stepenice koje vode od podnožja do vrha Trsata. Tijekom 1534. godine Turci su svoje glavne protivnike u Hrvatskoj prepoznali u Nikoli Zrinskom, kasnijem sigetskom junaku, i Kružiću. Ratnik jest još uvijek po onoj svijeći koja stoji u samom glavnom dijelu crkve sa onim natpisom da je to njegova svijeća nakon uspješnog boja koji se dogodio u Lici. Petar Kružić je to bio zbog svog plemićkog porijekla, jer je to bila zadaća plemića u to vrijeme da budu prvenstveno ratnici, ali s druge strane je očito da nije smatrao ratovanje svojim životnim stavom, svojim životnim izborom u smislu nekog cjelovitog životnog usmjerenja. Cjelovito njegovo životno usmjerenje je bilo kršćanin koji je vjeran evanđelju i kršćanin koji je do kraja zauzet za vrednote koje spadaju na društveni život, pa među ostalim i ova borba za slobodu vlastite zemlje. Stradao je 12. ožujka 1537. godine braneći Klis pred naletom Muradbega. Kako je Kružiću glava bila odsječena, otkupila ju je njegova sestra Jelena, te ju sahranila u Trsatskoj crkvi. Kružićeva grobnica je u crkvi, u bazilici Gospe Trsatske. Na podu nalazimo napisano: ovdje se položena čuva glava preslavnog kliškog konjanika Petra Kružića i godina 1537. Znademo da se Klis predao 12. ožujka 1537. nakon što je braniteljima bila pokazana glava njihovog mrtvog vođe, što je i bio kraj jedne herojske sage. U vremenu kada se Hrvatska našla između silovitih napadaja Turaka i pretenzija austrijskih staleža, koji su u zamjenu za vojnu i novčanu pomoć tražili vrhovno zapovjedništvo koje je uvijek bilo u nadležnosti hrvatskog bana, na vlasti je bio Toma Bakač Erdedi. Pobjednik u mnogim bitkama na granici, ban je znao vratiti značenje slavnom banskom stijegu kao izrazu hrvatske državnosti i to na pragu jedne od najvećih hrvatskih vojnih pobjeda. Na ljeto 1593. na Sisak i Pokupski kraj okomio se zloglasni bosanski paša Hasan Predojević, na čelu bitkama vične turske vojske koja je brojala 25.000 ljudi. O snazi takve vojske najbolje govore ljetopisi u kojima je zapisano: zabijelilo tursko čadorje po brežuljcima, a doline Sisačke poplavilo more od Turaka. No ban Erdedi odmah je pozvao plemstvo na oružje okupivši 2400 ljudi, što konjanika, što pješaka. U pomoć su pristigle i postrojbe karlovačkog generala Andrije Auersperga i vojvode Ruperta Egenberga, koji su vodili koruške i kranjske arkibuzire te njemačke strijelce i husare. Ukupno se radilo, ovisno o izvorima, o kršćanskoj vojsci od 4 do 8 tisuća ljudi. Zapovjednici Erdedi i Auersperg
unatoč kolebanjima nekih časnika zbog nekoliko puta malobrojnije vojske u odnosu na neprijatelja, zagovarali su odlučni napad riječima "Ne gledajmo na broj neprijatelja, Bog će nam pomoći". Hrvatski ban dobio je, zbog ugleda i prvenstva, prvi bojni red, koji je, kako će događaj pokazati, odigrao i ključnu ulogu u cijeloj bitki. Hrvatski su vojnici, naime, odlučno odbili prvi turski nalet i u protunapadu razdvojili neprijateljsku vojsku na dva dijela. Potom su Auerspergovi strijelci i jurišnici iz Sisačke tvrđave dokrajčili svaki otpor Turaka. Na Brijegu, što pod hrvatskim mačevima, što u rijeci Kupi, poginulo je prema nekim izvorima 18.000 turskih vojnika. I sam neprijateljski vođa Hasan Paša nestao je u valovima Kupe s još 12 istaknutih turskih begova, od kojih je jedan bio sultanova roda. Blistava pobjeda oduševila je čitav kršćanski svijet, a pobjednike je pohvalio papa Klement VIII posebnim pismom, dok je španjolski dvor odlikovao hrvatskog bana Erdedija viteškim redom Svetog Spasitelja. U Hrvatskoj se pak Erdedija još godinama slavilo alegorijskim kazališnim predstavama na Markovu trgu u Zagrebu. Vrijednost te pobjede u povijesti je neupitna. Jednostavno, ta Sisačka bitka se smatra prekretnicem u ratovanju sa Turcima, odnosno njihovom prodiranju prema središnjoj Europi. Takav Toma Erdedi, koji je sigurno bio ratnik, ali s druge strane zabrinuti za zdravlje svoga sina, pa ostavlja svoju srebrnu Madonu u znak svog povjerenja u zaštitu Gospe Trsatske. Trsatsko svetište je ponovno širu medijsku promociju zadobilo prigodom proslave 700. obljetnice postojanja 1991. godine, kada je na čelu Trsatskog franjevačkog bratstva bio dr. fra Emanuel Hoško. Tom je prigodom došlo do izražaja nacionalno jedinstvo Hrvata u prijelomnim trenucima stvaranja demokratske Hrvatske države. Gospino svetište je ratnih godina okupljalo vjernike i svojim ih porukama, vjerom i molitvom hrabrilo da izdrže sva iskušenja i žrtve kojima su bili izloženi. S Trsata su sa zagovorom Gospe Trsatske hrvatski vojnici odlazili braniti domovinu i vraćali se zahvalni majci milosti na spašenim životima. Ovdje su se nakon povratka hrvatski vojnici okupljali i uvijek je hrvatska vojska, dok je ovdje na Trsatu bila, imala svoja godišnja okupljanja, bolje rečeno misu. Pojedine brigade koje su slave danu svoga ustanovljenja na Trsatu su uvijek nalazile mjesto i željeli su ovdje na Trsatu sudjelovati u svojoj zavjetnoj misiji. Trsat je svjedočanstvo nakon Domovinskog rata zahvalnosti vjere hrvatskog vojnika. Svetište naše Gospe Trsatske umjetničkom je i kulturnom cjelovitošću upravo idealno izložbeno mjesto višestoljetna graditeljskog, slikarskog, kiparskog i rezbarskog umijeća iznimnih umjetnika. Prema predaji, papa Urban V. godine 1367. poklanja na zamolbu Ivana i Stjepana Frankapana loretskim hodočasnicima iz Hrvatskog primorja čudotvornu sliku Majke milosti, koja je s vremenom postala najposebnijim znamenom Trsatskog svetišta. O podrijetlu same slike nema neposrednog povijesnog svjedočanstva. Claro Pasconi, trsatski povjesničar, ističe da je papa darovao sliku Trsatske Gospe na molbu knezova Frankopana. Stjepan i Ivan, sinovi Bartola VIII Frankopana, koji su njegovali bliske veze sa sjeverno-talijanskim gradovima, koji su bili poznati na papinskom dvoru, sve su učinili da ta slika dođe na Trsat. Premda se prije tvrdilo da je čudotvorna slika djelo Svetog Luke, ugledni je hrvatski povjesničar umjetnosti profesor Grga Gamulin taj izniman umjetnički rad pripisao nepoznatom majstoru kojeg naziva slikarom Gospe Trsatske, a čiji su ostvaraji poznati u Belgiji, Hrvatskoj i Italiji. Vrijednost slike Majke Božje Trsatske, što se nalazi u svetištu Franjevačkog samostana na Trsatu, je izuzetna. Kako s kultnog gledišta, tako sa gledišta povijesti umjetnosti.
Datacija ovog dijela plivala je od sredine 14. stoljeća pa sve do prijedloga da je ovo djelo nastalo u 15. stoljeću. Danas stručnjakinja, dakle kolegica Mori Staničić, koja se izričito bavi trećentističkim slikama, utvrdila je da je riječ o dijelu koje možemo datirati u prvu četvrtinu 14. stoljeća ili točnije negdje između 1310. i 1330. Sliku Majke milosti okrunio je biskup Juraj Franjo Maroti godine 1715. krunama iz zaklade kneza Aleksandra Sforce, što je ujedno bila prva takva krunidba izvan prostora današnje Italije. Slici Majke milosti vjernici su oduvijek pridavali čudotvornu moć, te je tako imala i ima iznimno značenje za širenje kulta Majke Božje Trsatske. Svaki vjernik štuje, poštuje, časti i njoj se utječe, Majci Božjoj. Ono što možemo vidjeti, na izvan registrirati, to je kapela Zavjetnih darova. Slike, onda riječi, zahvale, isto tako i različiti predmeti, tone štake, govori što je Isusova majka, Blažena Djevica Marija, svome narodu, svojim vjernicima ovdje na Trsatu učinila. To je jedno. Ima isto tako, mi čuvamo, u kapeli se nalazi uvijek jedna knjiga gdje ljudi osobne doživljaje, svjedočanstva, uslišanja zapisuju i mi te knjige spremamo i čuvamo kao dokumenat vjere, pouzdanja, zahvalnosti Bogu i Majci Božjoj, njezina pobožnoga puka. Švicarski franjevac i slikar Serafin Šen pozvan je na Trsat vjerojatno nakon što je godine 1629. posve izgorio samostan, te su započeli radovi na njegovoj obnovi koje je vodio provincijal Mihovil Kumar. Serafin Šen, Švicarac, laikus profesus, koji je došao na Trsat isključivo da bi slikao, da bi oslikavao, u biti je tipičan slikar čiji stil ne možemo definirati jednom riječju. Proučavanjem njegovih dijela i uspoređivanjem, kompariranjem njegovog načina slikanja sa poznatim dijelima njegovih suvremenika, došla sam do zaključka da je on morao biti upoznat s venecijanskom tradicijom slikarstva, kasne renesanse ili i protobaroka. Šenov opus, iako bi se mogao steći dojam da ja smatram da je on puki sljedbenik Paola Piazze, dakle njegov opus nije epigonski. Riječ je o jednom dobrom majstoru, kvalitetno školovanom majstoru, koji je jako dobro vladao svojim zanatom, metijeom. Na Trsatu je Šen od 1630. godine i tu se njegov opus sastoji od 6 slika u ulju i jedne freske. Najstariji radovi su crkvene oltarne pale. Proces stvaranja slike oltarne pale uvijek se je u velikoj većini slučaja oslanjao se na grafički list. Ali naravno to je onda značilo i širenje određenog stila, određenog ikonografskog motiva, određenog tretmana pojedine teme koja je prikazana na dijelu. Pretpostavlja se da je u razdoblju od 1634. do 1640. oslikao cijeli klaustar sa 32 freske iz Marijinog života, no njihov današnji izgled bitno je drugačiji od izvornoga. U klaustru Franjevačkog samostana na Trsatu postoji čitav niz luneta sa prikazom iz života Bogorodičinog i Kristovog. Donedavno se je u stručnoj literaturi Šenova slika u ljetnoj blagovonici zvala Mistična večera Svete obitelji. Naravno, nije riječ ni o kakvoj mističnoj večeri, nego je to doista večera Svete obitelji. Riječ je o dijelu koje je izuzetno kvalitetno, koje imponira već samim svojim dimenzijama. Sama ikonografska tema u stvari nije toliko neobična koliko bi se moglo pomisliti. Nakon Tridentskog koncila, kada je kult Svete obitelji postao izuzetno važan, izuzetno vrijedan i kad se je počelo sve više i više inzistirati na ljudskom porijeklu Kristovom, javlja se sve češće u prikazima Kristova djetinjstva Sveti Josip. Da bi čak u 18. stoljeću se on često
pojavljivao i sam, pa su se čak kasnije i podizali oltari svetog Josipa. No, u ranom 17. stoljeću sveti Josip i Bogorodica predstavljaju taj ljudski, humani milje Kristov. Lijevi i desni prizor na slici večeri svete obitelji i isto tako nisu beznačajni, dok je sa lijeve strane evidentno jasno da se javlja sveti Mihovil, koji naravno često se spominjalo da je on u biti povezan uz ličnost Mihovila Kumara i ta hipoteza vjerojatno nije potpuno neistinita. Ali vratimo se na sam motiv. Prekrasan lik svetog Mihovila, odjevenog u krasan kožni oklop i pseudoantičku odjeću, koji stoji uz stol na kojem su prikazani instrumenti Kristove muke, u stvari je tipičan metaforički prizor Kristove žrtve, koja će se tek dogoditi. Naravno, i sam središnji prizor svete obitelji koja sjedi uz stol i jede, u stvari je isto metaforički prikaz posljednje večere. Dakle, podsjeća, vjernika će podsjetiti na posljednju večeru. Zanimljiv je, međutim, jako i desni prizor. Tu vidimo nekoliko anđela mladića koji su se u biti okupili oko ognjišta i pripremaju ribu. Dakle, o simbolici ribe ne treba posebno niti govoriti. Postoji u Španjolskoj jedna Velázquezova slika sa vrlo, vrlo sličnim motivom, gdje opet imamo anđele prikazane kako uz ognjište spremaju večeru, a njih promatra sveti Didak. I taj motiv je poznat kao kuhinja svetog Didaka, za kojeg se zna da je u biti bio vrlo skroman član reda i da se bavio pripremanjem obroka. Dakle, čini se da ta franjevačka u biti ikonografija je ovdje indirektno također prisutna. Barokni majstor Cristoforo Tasca ostavio je u Trsatskom svetištu veliki opus svojih ponajboljih ostvaraja u čak 16 slika, uglavnom velikih formata. Cristoforo Tasca je vrlo zanimljiv u punom smislu riječi barokni slikar. Dobar dio njegovih poznatih dijela čuva se baš kod nas, točnije na Trsatu u Franjevačkom samostanu i crkvi, ali i u Krčkoj katedrali. Riječ je o jednom, mogli bismo reći, relativno kvalitetnom slikarstvu koje, osim tenebrizma, u sebi objedinjuje, odnosno uključuje i jedan aspekt baroknog klasicizma. U relativno suzdržanim oblicima, u impozantnim figurama, u relativno jasnim i jednostavnim kompozicijama. Ikonografske teme njegovog ciklusa, a sada poglavito mislim na slike koje se nalaze u ljetnoj blagovaonici Franjevačkog samostana, opet su vezane uz u stvari Euharistiju i vezane su uz klasične teme koje se javljaju u blagovaonicama samostana, prvenstveno Franjevačkog samostana. Sigurno ovdje treba istaknuti i stropnu sliku koja se nalazi, dakle, na stropu ljetne blagovaonice, koja prikazuje Bogorodicu u slavi okruženu franjevačkim svecima. Metaforika tog prizora ili bočnih starozavjetnih prizora, koji opet metaforički simboliziraju, podsjećaju na lik Bogorodice, prilično je jasna i prilično uvjerljiva, te se vrlo često javlja u okviru franjevačke zajednice. Talijanski slikar i graditelj Giovanni Telesforo de Pomis bio je dvorski umjetnik nadvojvode Ferdinanda Tirolskog, kasnijeg cara Ferdinanda II. Gradio je pogranične utvrde u Gorici, Gradiški i Trstu. Istodobno je oslikavao crkve i dvor u Grazu. Kako je riječki kapetan Stefano della Rovere bio u dobrim odnosima s carom Ferdinandom II, vjerojatno je uspio dobiti umjetnika za gradnju obrambenih objekata u Rijeci zbog opasnosti od uskoka. Kada je kapetanu Stefanu della Roveru umrla žena Ana Barunica Par, suprug joj je podigao oltar u Trsatskoj crkvi za koji je 1625. godine Pomis izradio palu. To dijelo, dimenzija 180 x 120 cm, nazvano je Sveta Ana Trojna. Na njoj vidimo svetu Anu, Bogorodicu i Krista, te barunicu Anu, Stefana della Rovere i njegove sinove Ferdinanda i Fridrika. Iako se za Pomisa navodi da je bio Tintoretov učenik,
Navedena pala je izrađena u maniri zrelog baroknog akademizma braće Karači i više se oslanja na renesansnu umjetnost, no na venecijanski manirizam. Najvjerojatnije se uz pomisa može vezati i obnova kaštela, kao i podizanje dvorske kapele koju je Stefano della Rovere 1628. dao posvetiti svom zaštitniku Svetom Stjepanu. Slikarstvo koje se čuva u Franjevačkoj crkvi na Trsatu i u Franjevačkom samostanu izuzetno je vrijedno za hrvatsku spomeničku baštinu i za hrvatsku povijest umjetnosti. Na jednom mjestu imamo vrlo velik broj značajnih kvalitetnih umjetnina koje su u biti nastale u relativno kratkom vremenskom razdoblju. Poseban umjetnički doživljaj posjetitelj Gospina svetišta na Trsatu osjetit će razgledavajući unutrašnjost crkve Kraljice Jadrana. U Marijinoj crkvi dominiraju oltari Svetog Mihovila, Svete Katarine, Svetog Ivana Nepomuka, Svetog Nikole, Svetog Petra, Svete Ane, Svetog Antuna Padovanskog i Svetog Franje Asiškoga, čiji su oblici i detalji stručno i strpljivo izrađeni. Veliki doprinos kvaliteti interijera crkve Gospe Trsatske svojom su vještinom pridonijeli kipari i rezbari Giovanni Pecassi, Dionizije Hofer i Ivo Švajger. Taj je oltar podignut potkraj 17. stoljeća. Stručnjaci smatraju da ga je izradila klesarska radionica iz Gorice, a dao ga je podići Ivan Uzolin, sudac Hrvatskog banskog stola. On je bio brat Trsatskog gvardijana i zatim hrvatsko-slovenskog provincijala fra Franje Uzolina. Radovi su bili završeni 1692. godine. Kamen iz kojega je sagrađen oltar poznati je kararski mramor, lijepo je obrađen i poliran. Eto, bez nekih osobitih popravnih zahvata, oltar neokrnjen stoji na svom mjestu već preko 3 stoljeća. Kao izniman spomenik hrvatske pobožnosti i vjere u Majku Božju, izdvajaju se čuvene Trsatske stube, koje je dao